Pater Antun Cvek, svećenik družbe Isusove i veliki dobrotvor, pokopan je u Isusovačku grobnicu na zagrebačkom Mirogoju. Sprovodne obrede predvodio je zagrebački pomoćni biskup Ivan Šaško u nazočnosti Isusovačkog provincijala, patera Dalibora Renića, a ispratili su ga i brojna subraća Isusovci, svećenici i prijatelji. Pater Antun preminuo je u 86. godini života, 52. godini redovništva i 45. godini svećeništva, a iza sebe je ostavio trag apostola praktične ljubavi. Uvijek nas je poticao na molitvu, da molitva prati djela, pa evo to je sigurno prvi pokretač, prvo što trebamo prihvatiti od njega, raditi evo na toj ljubavi, zajedništvu, pomaganje bližnjima, evo, na jednostavan način kao što je to i on činio. Evo da je i imao toliko poniznosti da može i neke jednostavne, znači, poslove odrađivati. Tu se evo vidi to njegovo služenje, ali evo po svemu i ta jednostavnost i predanost i ljubav za čovjeka, pa i humor njegov. Pater Cvek se posebno zalagao za starije i nemoćne. U tu svrhu osnovao je i udrugu Kap Dobrote za pomoć najpotrebitijima. Udruga Kap Dobrote brine se za stare, bolesne i nemoćne. Imamo trenutno oko 160 korisnika. Od posjete bolesnika, od pomaganja ono što je nužno za život, drva, ogrjeva, hrane, evo, ali onom sigurno na prvom mjestu je čovjek koji dolazi čovjeku da mu podari malo topline i pomogne u njihovom mukama i bolima njihovim. Podsjetivši na karitativno djelovanje patera Cveka, provincijal je naglasio da je pater Cvek brižno pazio da se ne pretvore u institucije koje će samo prosljeđivati pomoć. Ostaće nam sigurno to što je pater uvijek govorio, da trebamo pomagati čovjeku bez obzira na situaciju u kojoj se nalazi. Da ne trebamo preispitivati zašto je netko došao u situaciju u kojoj se nalazi, nego da nam čovjek uvijek mora biti na prvom mjestu. Pater je zapravo bio prvi među svima nama. On nam je svima bio uzor i svima nama bio primjer, jer mi smo slijedili evo ono što je on započeo, njegov rad, i evo ja vjerujem da ćemo mi to dalje nastaviti onako kako nas je on učio, da zapravo uvijek moramo pomagati čovjeku. Nakon sahrane, zagrebački pomoćni biskup u miru Valentin Bozajić predstavio je misu zadušnicu u Bazilici srca Isusova, naglasivši u homiliji da je pater Cvek iznad svega ljubio Krista, crkvu, domovinu Hrvatsku i svakog čovjeka koji je bio u potrebi. Najviše će ostati u pamćenju po svojim djelima, jer kako je često i govorio, vjera bez djela je kao zdjela bez jela.